Dona Vekić slavi srebro i veliki uspjeh za Hrvatsku na olimpijskim igrama u Parizu. Idemo ponovno do Ines koja i dalje čeka našu tenisačicu u Hrvatskoj kući. Ines, sa Doninim si roditeljima sigurno su jako ponosni. Itekako, sa mnom su najponosniji roditelji na svijetu u ovom trenutku. To su Brankica i Igor Vekić. Iskrene čestitke i vama na ovom velikom, velikom uspjehu kojeg je Dona ostvarila. Postoji li uopće riječi, možete li objasniti i ispričati koliko ste ponosni u ovom trenutku na nju? Samo bih ponovio Donine riječi. Imamo medalju. To vam je pokazuje zapravo sve. To vam objašnjava naše stanje, naš ponos, naša svjesnost zapravo cijele dužine procesa Doninog odrastanja, Donine teniske karijere, da bi došla do trenutka da ona kaže i da danas nakon meča Dona dođe među nas i zajedno dotaknemo tu medalju i zajedno podijelimo i koju suzu sa njom, znajući i prolazeći zapravo kroz sve godine, kroz sve situacije sa njom. Mi smo stvarno ponosni i sretni. Koliko je vama sve ovo bilo teško i emotivno? Dona je ovaj tjedan na Roland Garrosu nanizala 5 pobjeda. Danas je poražena u finalu, ali osvojila je olimpijsku medalju i prva je hrvatska tenisačica s olimpijskom medaljom. To je veliki ponos i zadovoljstvo i zahvalnost i ovo je srebro zlatnog sjaja i Dona je to zaslužila da uđe u povijest, olimpijsku povijest i toliko smo sretni i neizmjerno ponosni. Oboje ste sportaši, bivši sportaši, vi ste se bavili atletikom, vi ste se bavili nogometom, bili ste vratar. Vi najbolje znate koliko toga se ona odriče da bi živjela svoj teniski san, a ove godine igra tenis karijere, polufinale Wimbledona, sad olimpijska medalja. Vi najbolje znate koliko je ona ovo doista željela. To je bio i cilj ove godine da uzme medalju na olimpijskim igrama i došla je na olimpijadu upravo sa tim ciljem i ostvarila ga je. Što kažete na njen tjedan iz snova? Igrala je sjajan tenis karijere. Pa definitivno, ali ja bih se na nešto drugo dao naglasak. Mi smo toliko zahvalni i danas, to ste mogli i vi sami vidjeti na stadionu, toliko ljudi iz Hrvatske je došlo isključivo radi ovog događaja, ovog finala, podržati Donu, podržati Hrvatsku, podržati koji su prepoznali zapravo Doninu ljubav i želju da Hrvatska donese ovu medalju. Hvala vam svima na tome, ali ne samo njima. Posebno hvala svim ljudima u Hrvatskoj, jer do nas dolazi informacija koliko veliki interes vlada prema Doni i prema njezinom putu. Hvala vam svima. Iz Doninog rodnog grada Osijeka toliko ljudi je stiglo, toliko ljudi šalju poruke. Dona iz Osijeka, Dona želi poslati poruku da je iz Osijeka moguće doći i donijeti olimpijsku medalju. Itekako je moguće. Hvala vam puno na ovome razgovoru. Da, Dona je ujedinila Hrvatsku, Dona je ujedinila sve oko sebe i Dona može biti prava, prava inspiracija i motivacija svima nama.